Stereotaksijska vakuum asistirana biopsija nam služi da sumnjive promjene koje vidimo na mamografiji uzorkujemo putem jedne iglice, gdje na ovom uređaju, vjerojatno svi koji ste bili na mamografiji prepoznajete, ovo je uređaj za mamografiju i za stereotaksijsko navođenje, nađemo točno na kojoj dubini se ta promjena nalazi i iglicom kojom uključimo ovaj uređaj putem podtlaka, odnosno nepravilno rečeno vakuma, izvučemo komadiće tkiva koji sadrže tu promjenu. Stereotaksijsko navođenje koristimo na promjenama koje se vide na mamografiji, a tomosintezom navođenje koristimo ako se promjena vidi samo na tomosintezi. Ovo koristimo kod promjena koje se vide samo na mamografiji i tomosintezi, jer ako se promjena vidi na ultrazvuku uvijek preferiramo ultrazvučno navođenu biopsiju koja je jednostavnija i za pacijente i kraće traje. No ovo svakako nije grozna pretraga i ne traje strašno dugo, traje oko pola sata jer treba vremena dok sve namjestimo i nakon te pretrage obično se radi i hladna kompresija na mjesto biopsije kako bi se spriječilo krvarenje. Komplikacija nemamo praktično uopće, opisuju se u teoriji hematom, odnosno krvarenje koje se ne zaustavlja, infekcija, ali kako mi pazimo na dezinfekciju i dobre uvjete rada, toga nemamo, obično samo nakon biopsije ostane jedna šljiva, odnosno modrica.